Bosna, a kojeg sam zapisala još 1997. 16. listopada, a zapisan je za, kao jedna od mogućih tema u projektu predloga serija radio emisija Da li se čujemo u okviru projekta Iskorak u sutra antiratne kampanje Hrvatske. Eto, prosto je nevjerojatno, ali ja sam to izlila iz srca. Evo što, odabrala sam bila da nešto napišem na poticaj Vesne, nešto o povratku i nešto o našoj budućnosti. A evo što sam tada zapisala. Povratak. Povratak je moguć. Vraćam se. Ostvarujem se želja. O nedavne jeseni 1991. u podrumu u Borovo naselju, kada su iznad mene neprekidno prštale granate i projektili, nadlijetali nisko avioni, probijajući zvučni zid, vodile se povremene ulične borbe, imala sam samo jednu jedinu želju u srcu, jednu jedinu misao u glavi. Ništa ne mogu mijenjati, ali mogu odlučiti. Odlučujem se za mir, odlučujem stoički podnijeti sve nepravde i patnje. Odlučujem mirno, bez samosažaljenja. Ako ikako preživim ovaj ljudski pakao, relativno zdrava i čitava, jedini smisao života bit će mi osmisliti i oživjeti na ovim ruševinama i u razorenim ljudskim dušama novi život. Život dostojan čovjeka. Život u kojem ćemo se kao susjedi opet ljudski s ljubavlju i pažnjom susretati i pomagati se. U školama učiti samo korisna znanja i njegovati tolerantnost, individualne vrijednosti i ljubav u punom smislu riječi. Život u kojem ću u svom voljenom gradu posjećivati razne kulturne i športske priredbe multikulturalnog sadržaja, u kojem ću s prijateljima, rođacima, znancima i gostima raznih nacionalnosti, vjerskih opredjeljenja, govornih mogućnosti i afiniteta uživati svo duhovno i materijalno bogatstvo što ga sami stvaramo ili nam ga je netko poklonio ili poklanja upravo sada. Želim biti prava domaćica u svom domu, u svom gradu, u svojoj Slavoniji, u svojoj Hrvatskoj, svima onima koji žele posjetiti me i družiti se sa mnom, a ja ću tada s ljubavlju i s ponosom otvarati zajedno s njima sva ostala vrata kod susjeda, prijatelja, rođaka, bivših učenika i znanaca, u kojima će ih također dočekati pravo gostoprimstvo i srdačna dobrodošlica bez obzira na kojem jeziku izgovorena. Jedino me takav povratak interesira i radosno pruža ruku svima. Posebno će me obradovati svi oni koji mi mogu i žele pomoći u finom tkanju mreže mira i ljubavi, kako bismo zajedno što prije počeli živjeti život dostojan čovjeka, utirući put budućim naraštajima porukom: ne ponavljajte naše greške. Suviše ih skupo plaćamo, čuvimo se, volimo se. Zapisala Ana Kvesić, znači 1997. Evo, iz ovog stana u podrumu sam tako razmišljala. A evo što sam napisala na temu naša budućnost. Naša budućnost ovisi o nama. Znam da sam jedinka, ali se ne osjećam bespomoćno i osamljeno.
dajmo svome životu pravi smisao, povežimo se, pomažimo se, čujmo se. Ja sam odabrala taj i takav put. Koristim vrijeme učeći od svih koji me mogu naučiti istinske voljeti, duhovno rasti, prevazilaziti prepreke i strahove, živjeti život dostojan čovjeka, doprinoseći povećanju našeg duhovnog i materijalnog bogatstva za dobrobit nas i budućih naraštaja. Rado bih čula kako vi vidite svoju, našu budućnost. Da li me želite i vi poučiti kako da budemo još u svemu uspješniji? Kako zajednički i što složnije učiniti prave korake koji će nas voditi jedino ispravnom cilju u kojem ćemo se vi i ja, kao i naša djeca, osjećati dobro u budućnosti, u našoj budućnosti. Činimo samo dobra djela i iskorak je tu. Opet zapisala na Kvesić one davne 1997. godine, a zaista ja mislim da evo u 2009. upravo živim takav život ovdje.